Dosta opširne kripto novosti će biti koje ćemo početi sa gramatike, malo čisto da vidimo točka, zarez, veliko malo slovo, č, č, kvačice, ništa znači, kako, kako smo nepismeni, pa ovo je čudo. Ljudi ovako, u kriptu svijetu, Uh, financijska pismenost je jako bitna, uh, financijska edukacija, edukacija vezana za kriptovalute. Svakome kažem, ljudi, treba se barem šest mjeseci educirati prije prve, prve investicije. Međutim, i prije nego što krenete u, u kripto svijet, u kripto temu, u kriptovalute, uh, treba završiti školu ljudi, treba naučiti jezik, treba naučiti komunicirati, jer kako ćete u životu uh, uspjeti ako ne znate sastaviti jednu, jednu jedinu rečenicu. Kao ovaj ovdje gospodin, i taj gospodin je došao na Coin Market Cup, na Coin Market Cup, to mi je nevjerojatno da ovaj projekt VATRENI o kojem, sam, o kojem sam pričao već u nekoliko videa, da je netko toliko uh, needuciran, nepismen, uh, neobrazovan, da je povezao da je ovo moj projekt, da je povezao da je ovo moj projekt, da je token VATRENI moj projekt, pa ćemo s tim otvoriti ovu temu znači projekt službeni projekt od jedne od najvećih reprezentacija na svijetu htjeli mi to priznati ili ne navijali mi za njih ili ne prošlo, da prošlogodišnji finalist prošlog svjetskog prvenstva reprezentacija koja je ušla među osam najvećih na ovom svjetskom prvenstvu reprezentacija koja je ispisala povijest u nogometu jedan puta su bili treći jedan puta drugi sve svjetske reprezentacije već imaju svoje kriptovalute i sada su uh, iz Nogometnog saveza odlučili da i Hrvatska ima svoju kriptovalutu. Oni su to odradili sve i dogodilo se to da sam ja među prvima koji je to pokazao ljudima da to postoji i ljudi sad misle on stoji iza ovog projekta. Koliko trebaš biti nepismen, neinformiran, needuciran da bi uopće pomislio tako nešto. I s tim sam htio otvoriti temu. Jednostavno, dogodit će se puno ovakvih specijalaca kao, kao, kao kripto baz. Međutim, uvijek kažemo u kripto svijetu, ovaj, treba se baviti svojim vlastitim researchom, jer jednostavno, uvijek postoje ovakvi ljudi kao što su kripto baz Jednostavno, skrenu vam pozornost. Skrenu vam pozornost sa ovakvim objavama na neke druge stvari. Evo vidite, to, to je jednostavno, doslovno, kad vas, kad vas obu, obuzme depresija, kad, kad imate suicidne misli, kad jednostavno vam je cijeli svijet kriv. Onda stojite na internetu po cijele dane i, i stavljate ovakve objave, razumijete? Stavljate ovakve objave i takvih je puno, takvih je na stotine i mi tu jednostavno ne možemo ništa, možemo ovako skrolati do sutra jednostavno. Skrolati do sutra, međutim, ne možemo tu, nema tu pomoći kod ovakvih slučajeva i zato vraćamo se, vraćamo se na breaking news prvo. Proći ćemo prvo jedan breaking news, samo da otvorim na Instagramu poruku koju sam dobio. Jučer, jučer idemo u zahtjeve, evo ga Žunić, Mislav, imamo kad su vatreni u pitanju breaking news, čovjek je iskopao, čovjek je iskopao prvi članak, Prvi članak napokon i evo, znači, Žunić dobiva od mene 50 dolara 50 bonus. Molim te, pošalji mi svoju adresu na Instagram, šaljem ti 50 dolara bonus jer si ti prvi koji je iskopao članak. I ovo je prvi članak, sad ćemo ga pogledati, ovo je prvi članak i kad napisan u zadnja dva tjedna, prvi jedini on trenutku u kojem se spominje informacija, evo je ovdje, da je vatrani token izašao na mjenjašnicu Gate.io jedna jedina rečenica u svim medijima na Balkanu u ovih 15 dana. I evo, imamo revolucionarnu vijest. Ipak je netko napisao. Taj netko je uh, Domagoj Matejić, znači portal uh, lider medija. Domagoj inače obrađuje kripto teme, kriptovalute na na lideru, tako da je, evo, on je ovu informaciju obradio, inače on je autor članka iz siječnja mislim, ove godine gdje je najavljeno da će vatreni napraviti svoj službeni token tako da evo Domagoj ima moj respekt dogodio se povisni trenutak imamo prvi prvi članak koji je spomenuo da su vatreni na GTO a mi sada idemo na, na stranicu CoinGecko zato jer je objavljen market cap 799.985 dolara po njihovim podacima oni kažu da 1 milion i 74.430 tokena u ovom trenutku cirkulira na tržištu. Ovaj podatak mislim da im je kriv, međutim još to sve treba provjeriti. Zato jer kad smo, da se vratimo ovdje sa ovoga, sa ovoga nepismenoga, samo, samo sekundu, da se vratimo na, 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 na token, ovdje kad kliknemo na poligon, uh, scan. Ja sam znači jučer iskreno preko 7 sati vremena potrošio, preko 200 adresa sam prekontrolirao koji posjeduju uh, token vatrani, uh, povezivao transakcije, pokušao uh, shvatiti što se događalo u ovoj godini, ko, kome, kako, kada, ko su kitovi, ko je kupac u pre kome, kojeg datuma poslano, kojeg datuma je slano, na koje adre. Znači, radimo nas nekoliko ovo češlja već danima, međutim, uh, jučer smo baš malo jače zapeli. Uh, uglavnom, došli smo do podataka od, od prvih 50 adresa. Od prvih 50 adresa koji posjeduju, najviše ako izbacimo Burn Wallet, ako izbacimo ovaj ovdje od, od 3 milijuna samo sekundu, ako izbacimo ovaj ovdje od 3 milijuna što je, što je išlo na, na Gate.io, ako izbacimo nultu adresu i ako ne gledamo ovih ovdje 25 miliona na, na njihovoj adresi, znači mi smo došli do podatka od 997.645 tokena, koje posjeduje 46 novčanika iz top 50. Ne pričamo dalje o ostalima. Znači, o top 50, pričamo o top 50 novčanika e, i kad izbacimo nultu adresu, kad izbacimo ova 3 miliona ovdje, i onda mi je jednostavno ova brojka nekako ne, ne drži vodu koju je izbacio Koingecko o milijun o sedamdeset četiri tisuće, jer po ovome ispada da je, toga, da je toga puno više. Međutim, kažem vam, nije provjerljivo, nije 100%, sigurno nije 100% točno koliko su stavili cirkulaciju, koliko su gdje zaključali činjenica za je da je 3 miliona i nešto prebačeno na, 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 na CoinGecko i da se na CoinGecku trguje i mi tamo ne znamo ko ima koliko, ko je koliko kupio, da li neko ima 50.000, tisuća, neko sto tisuća, neko milion, taj podatak nemamo sa CoinGecka, ko je koliko tamo kupio i ko koliko posjeduje, ono što znam, kažem vam, 997 tisuća imaju prvih 40 e, pet ili 46 adresa, tako nešto. I ono što je zanimljivo, svim tim adresama ušli smo u sve jednu od njih. U sve jednu. Preko 90% ovih adresa ne posjeduje niti jednu drugu kriptovalutu. Niti Bitcoin, niti Ethereum, niti ništa, ništa, ništa. Sve ove adrese su napravljene isključivo da bi se na njih stavio token vatreni. Tako da, možda, možda dvije osobe kontroliraju sve, jedan, sve jedno u adresu. Tako sve to pod, možda kopamo dalje što god bude od informacija, ćemo dati ovdje na kanalu jer, zasluž, jer mislimo da zaslužujete da znate informacije, mislimo da je ovo vrhunski projekt, kad kažem vrhunski, zaista to i mislim, moje osobno mišljenje, mislim da će ispisati povijest u kripto svijetu, kad se kaže povijest znači 3, 4, 5 dolara, da će biti lako dohvatljivo u budućnosti i zato jednostavno sam investirao u ovaj projekt i zato podržavam ovaj projekt i zato želim da se razvija i vjerujem da će se razvijati i nije moj projekt, tako da svakako svakom, svakom preporučim za početak da u kojoj god državi da je da prvo nauči svoj jezik da ide na satove hrvatskog srpskog slovenskog u sloveniji e, makedonskog u makedoniji da nauči točku zarez za veliko malo slovo da nauči istraživati, da nauči provesti 10 sati istražujući neki projekt, zbrojiti 2 i dva, povezati konce i onda reći da li je projekt dobar ili nije, a ne reći ovo je loš projekt, zato jer je Jure o njemu snimio video. Znači, vratimo se, vratimo se korijenima. Zaboravio sam reći jednu jako važnu stvar, kad je u pitanju ovaj projekt, već smo puno vremena i potrošili na ovaj projekt, a ovo su trebali biti kripto vijesti, na, na njihovim službenim stranicama, na... Na Twitteru, by the way, marketing bi već trebao povući konce pošto se radi o jednom od najvećih e, nogometnih saveza na svijetu i reprezentacija koja je najpopularnijih u svijetu. Ovo bi već trebalo ovdje biti kvačica da je ovo službeni, da je ovo službeni kanal. E, ako im Twitter neće do, dodijeliti, mogu čak i kupiti. E, mislim da je 8, 8 dolara mjesečno da se plaća. Tako da bilo bi puno ozbiljnije, djelovalo bi puno ozbiljnije. Međutim, što smo dolje? Što smo dolje? Evo ovdje su objavili nešto za... Koje je ovo Brozović... Ovo je Brozović, uh, u komentarima ih je neko napao. Neko ih je napao u komentarima, znači kad ćete prestati rušiti cijenu tokena, je napisao branch 23 oni su mu odgovorili, rušenje cijene tokena nema nikakvog smisla za nikoga, pogotovo za projekt, ok. Nema utjecaja na neke faktore koji se događaju oko nas, koji su srušili cijelo tržište, FTX i slični. I jako zanimljiva stvar. Hvala što nas pratite, imat ćemo veliku burn objavu uskoro, pa možda to digne raspoloženje. Ovo je jako zanimljivo. Znači, oni spremaju veliku burn objavu. Zadnja je bila preko 100.000 tokena, tako da ovo je interesantno i svaka čast za ovo. Pratimo što će se tu događati. Svakako, drago mi da, da su počeli ići u ovom pravcu, drago mi da su počeli raditi marketing, jer ovo je vjerojatno dogovoren članak. Međutim, kad vidim članak ovdje, onda ćemo reći da je marketing radi pravu stvar. Cointelegraf i slični, znači najveći svjetski portali koji prate kripto teme i kriptovalute, kad oni krenu pisati, onda ćemo reći, ok, ovi ljudi su stvarno nagazili. Idemo dalje. Idemo dalje Algorand zašto Algorand Silvio Mikali Uh, jedan od uh, mozgova, jedan od naših ljudi na, na, kripto sceni. Uh, izašla je vijest da će biti govornik u Europskom parlamentu, mnogi su to i prenijeli, međutim uopće nije tako, uh, ta vijest je totalno krivo uh, napravljena, to je bilo 5.12., znači to je već prošlo, uh, znači Eva Kaili, podpredsjednica Europskog parlamenta, je jedna od glavnih gošći na eventu u Italiji na kojem je govorio Mikali. Tako da čisto znate, nekad mediji totalno krivo uh, prenesu vijesti. Ovdje kad je Algorand u pitanju, to je ono što se dogodilo. A idemo dalje, EGLD. Uh, EGLD, što se sad ovdje dogodilo? Uh, da li ćemo imati Coinbase efekt uh, pojavljivanje na coinbase -u? velika stvar, dogodio se taj neki mali skok, međutim sad se tu događa puno toga vezano za FTX, vezano za Gemini, vezano za te minjašnice po Americi, Coinbase će vjerojatno ostati jedna od najjačih tamo i pojavljivanje, pojavljivanje EGLD na na coinbase možda čak nešto i potegne, a sad jedno važno upozorenje, važno upozorenje vezano za ApeCoin. Za sve vas koji možda imate nešto u ApeCoinu koju ste investirali, kako smo lijepo onda pokupili one profite na, na, na ApeCoinu, mislim da smo ga našli, bili na, na koliko no bilo, na, ako se dobro sjećam, na 7 dolara. Prodavali smo ga gore na 90-100% profita. E, vezano za, za ApeCoin, važno upozorenje, u ovom mjesecu će biti mnogima otključani njihovi ApeCoini sa steka i postoji bojazan da će mnogi krenuti u još masovniju rasprodaju i da će mu to rušiti cijenu tako da eto jedno upozorenje vezano za to idemo dalje jack dorsi je na velikoj bitcoin konferenciji u africi velika stvar za afriku velika stvar za ekspanziju kriptovaluta u, u africi to je prva takva velika mega konferencija zaključci su jako dobri pozitivni Uh, u Africi će se velike stvari događati. Ja se osobno nadam da će Cardano ispisati velike stvari u Africi, tamo vuku velike poteze. A uh, idemo dalje Wolf sa Wall street On kaže da trenutno treba uh, suziti suziti područje svojih ulaganja, da treba ulagati isključivo u Bitcoin i Ethereum u ovom trenutku. Uh, idemo dalje uh, ljudi i dalje po, ovo su i dalje podaci koje koje trebamo podijeliti uh, sa vama. Znači ljudi i dalje agresivno povlače sva svoja sredstva sva svoja sredstva, uh, samjenjašnica kad je u pitanju Bitcoin, doslovno Bitcoin cijena ovdje uh, pleše jednako, međutim, chart pokazuje da miruje, međutim, chart koji pokazuje koliko ljudi povlače Bitcoina sa adresa na privatne novčanike i dalje, i dalje pokazuje da je taj trend i dalje, u, u, ne u nastajanju, nego da se nastavlja taj trend. Uh, gdje idemo dalje? Isto vezano za za kripto novčanike. Ledger je napravio veliku stvar i sad je GameStop je povukao svoj potez. Da li je to sad zbog leđera, da li je to zbog ostalih velikih igrača u toj priči sa novčanicima. Mnogi su shvatili da treba sklanjati sredstva sa mjenjašnica, pogotovo ona sredstva sa kojima ne planirate tradati. I GameStop je tu htio razvijati svoj volet, međutim, GameStop je otpustio. GameStop je otpustio sve svoje inženjere i izgleda da se GameStop povlači iz ove priče oko razvijanja vlastitog voleta. Međutim, pratit ćemo, vidjet ćemo. Ako ste došli do ovog dijela videa, još niste dali like, eto, od srca vas pozivam da date jedan like, da pogledate još videa tu na kanalu i mi se vidimo uskoro već u videu. Veliki pozdrav!